U temi dana u narednih nekoliko minuta upoznaćemo grad Orahovicu i turističku ponudu grada Orahovice. Stoga mi je zadovoljstvo u našem studiju pozdraviti predsjednika turističke zajednice i gradonačelnika grada Orahovice, gospodina Nemeca. Josip Nemec, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan naravno našim gledateljima i pogotovo veliki pozdrav svim onima koji iz Broda pogotovo i s ove vaše županije posjete naše jezero, a to je sigurno jedan veliki broj i naravno pozdrav gledateljima koji ovog trenutka gledaju u Orahovici. I Kristina Vasić iz turističke zajednice grada Orahovice. Dobar dan i vama, dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima. Evo, gospodine Nemec, na samom početku ćemo vas zamoliti da nam kratko predstavite grad Orahovicu, koliko je to stanovnika, koja je površina, što grad, odnosno što njegovi stanovnici rade. Dakle, ako jedna možda reći čak i osobna karta. Pa dobro, onda u svakom slučaju moramo reći da je Orahovica prvo jedna starija dama, 1228. godine. Zašto kažem dama? Jer evo po samom prvog spomena, znači iz 1228. godine, jedno mjesto, jedan gradić koji je smješten praktično u parkovima. Da kad dođete u Orahovicu, praktično se pitate gdje ste vi došli, jer to je jedan veliki park ili u stvari vi ne možete u Orahovici iz ulica u ulicu vidjeti. To je ono što je posebno poznata Orahovica, znači prvi doživlje kad dođete u Orahovicu, to ćete vidjeti da je puno zelenila, puno parkova, nalazi se po odnožju samoga Papuka i u donjem dijelu prelazi u ravnicu, tu je ono jest bogatstvo i ljepota i taj potencijal koje Orahovica ima i ne može ostati nikog ravnodušnoga, jer ako ste bili i vi i jednom obišli u Orahovicu, sigurno ste zapamtili, rekao sam po onim pa zelenilom, urednošću, čistoći, što izuzetno polažemo puno računa. Znamenitosti, možemo reći, već sam spomenuo, evo, jezero, ali to ćemo vjerojatno kasnije, rekli ste mi o broju stanovnika, znači gradić, jedan oko 4000 stanovnika, cijelo područje je oko 5200, većinom je poljoprivredno, u jednom dijelu i drvna industrija, kad kažem poljoprivredna, evo, možda mogu evo, pohvaliti se da imamo najveće plantaže lješnjaka u Europi, možda je to, možda se ni ne zna, ovog trenutka proizvodnja zimnice po zadruga Eurovoće koje je zauzela jedan značajan, možda i za Podravke najznačajniji proizvođač te vrste. I naravno bogati smo drvnom industrijom, sada ne ima toga stvarno puno, oduzimamo puno vremena da sad nabrajamo sve firme koje se bave s time. Ovdje nažalost imamo i tu keramiku koju svi ste čuli, ona je taj jedan koja je stvar neriješena, ali evo, to je po stečajem, to će se riješiti, to je jedna još uvijek bolna točka gospodarstva grada Orahovice. Nezaposlenost je još uvijek negdje oko 7%, ovog trenutka ima 404 nezaposlena, socijale ima 43, sve ukupno. Možemo reći jedno mjesto ugodnog življenja ipak. To u svakom slučaju, jer do, ja na primjer samo da spomenem i možemo reći da je jedan od najjeftinijih gradova u Hrvatskoj također, jer evo, oko 18 lipa je na primjer komunalna naknada po kvadratnom metru u prosjeku, no neđe primili smo najjeftiniju cijenu vode, 3,60 kuna sa odvodnjom, međutim sad uređuje, država određuje cijenu vode, agencija njihova i to sad više ne znam gdje je, prireza nemamo nikakoga, tako da mislim da grad, što se tiče proračunskih sredstava, evo i ovo krizno vrijeme, proračun je stabilan, jednog trenutka nije došlo upitno da se ne servisiraju korisnici proračuna. Ovog trenutka možda da zbog činjenice istine imamo negdje oko 3 miliona na računu i 19 oročnih sredstava, tako da stvarno grad Orahovica funkcionira i otprilike evo, na onu površinu koju sam, odnosno broj stanovnika, otprilike 10-12 gradilišta stvarno tijekom cijele godine. Mogu reći da se grad Orahovica brzo i lijepo razvija, dajemo posebnu notu na razvoj u turističkom smislu. I ono osnovno, znači to je broj jedan, naravno nismo zanemarili energiju, jer poznata je stvar energije i voda, to je jedna budućnost, upravo u tom dijelu se razvijemo. Evo možda možemo reći da je prva solarna elektrana, je da je to pola megawata ili 500 kW, prva u Hrvatskoj. I
digla je poprilično prašine jer mnogima je bio cilj i želja da upravo budu prvi. Tako da mogu slobodno reći da je Orahovica jedan prekrasan grad i ono što je možda najvažnije, stanovnici grada Orahovice ne govorimo za stranci, nego nama su svi gosti, tako se ponašamo. Imamo dugu tradiciju turističku. Jezero je to od 59. neki kažu 59. 61. nemamo točne podatke, međutim došlo je do određenih problema, nije se održavalo i jedna sad došla do zapuštenosti, međutim sad je to jedna sasvim druga priča. Tako da o Orahovici stvarno možemo pričati o parkovima, o šetnicama, koje su o zidinama, mostovima, koje su posebne vrste. Izvolite, mi sa mene prekinite. E sad, neću vas prekinuti, nego ću zamoliti našu režiju da nam pusti i fotografije koje ste nam evo, vrlo ljubazno poslali iz vašeg turističkog ureda, a koje upravo su na tragu ovog što govorite, pa ćemo onda kratko i prokomentirati dio i ponude, naravno turističke ponude grada Orahovica, ali i dio onog što ste upravo pričali. Dakle, to su ti parkovi koje To je jedan dio, jedan dio parka jednoga gdje se vidimo i ljetnu pozornicu gdje se određene aktivnosti i programi, odnosno bilo koje vrste, jer imamo dosta tih aktivnosti koji rađujem programa, koji manifestacije, kako od hoćemo nazovimo, i sve je to u ovome parku, ono što vidite u lijevom, u desnom je čošku, ono je šator, plavo. Ono plavo je, tu je jedna velika pozornica, evo tu podnožu, vidite malo dole niže, to je jedna stara vodenica, evo slika nam je otišla, to je vodenica koja je na neki način jedinstvena, jer voda ide oko, ne pada okomito, nego bočno i vertikalno se prenosi osobina, što je dosta rijetko. Ovo ste nam rekli da je grad Orahovica jedan od specifičnih gradova, ne samo u Hrvatskoj, nego možemo reći i u Europi. I ovo je šetnica upravo nazvana po tome. Čemu se radi? Po šetnica Bizancima i ovdje ima jedna piramida koju su posvetili, upravo svjetna piramida koju su posvetili Bizancima. Znači ima svake grupacije koja ide u piramidu, ima različite vrste svijeća. Praktično, ali napravili smo da su kao isto jajčani blizanci, znači su muški, ženski, ima osam muški blizanaca i sedam ženski, znači ima tri ženska blizanca, mama i tata. To ovo teško opisati, ne vidi se. To se mora posjetiti. Orahovica je specifična po tome što ima jako puno blizanaca, pa je upravo zbog toga dobila ova šetnica. Pa kad napravimo određeni izračun, možemo reći da su svi blizanci ostali u Orahovici, bilo bi svaki 29. novni grad Orahovici imao bi svog blizanca. Vrlo neobično. E, to je ta jezero? Vrlo često slučajno dođu kamere tako odnađeno, vrlo srećemo da vrlo često blizance, igrom slučaja, jer doduše daleko više ima dvojajčani nego i jednojajčani, tako da vrlo često ne zna, ljudi kažu ne zna da su blizanci, tako da se ja nekad iznenadim ko je s kim blizanci. Pa ima brata ili sestra. Pa imam tako baš jedan slučaj, baš zanimljivo, sreli smo se u jednom našem kafiću i sad veli jedan kolega, kaže, pa neću ga imena kolegi čestitati imen rođena, jel? Pa rekao, normalno nisam znao, čestitam, a kaže, sve ka meni? Pa rekao, otkud? Kaj pa mislimo, brati se, nisam znao. Ono što je u zadnje vrijeme jako aktualno u Orahovici, upravo je, evo, i naši gledatelji sada to vide, to je to jezero koje, evo, moram priznati, ove godine sam bio prvi puta, strašno uređeno, nevjerojatno jedan prostor na kojem se mislilo, možemo reći, gotovo o svemu. Pa gledajte, to je jedna priča koja, mislim da nemamo čak vremena ni da ispričamo ju, ali evo ja ću probati na neki način skratiti tu priču. Pod one generali da kažem da je to 1,7 hektara površine, da je 65.000 kubika čiste pitke izvorske vode, upravo što daje jednu kvalitetu, da oborinska voda je nemoguće da uđe kap oborinske vode, upravo da bi radili na kvaliteti vode, registrirano kupalište, svaki drugi tjedan zasebna institucija, koja se zove Sveti Rok, ispituje vodu na određenim kvotama koje odredile su Hrvatske vode, tako da kvaliteta vode je neupitna.
Ono što je također znači da ove godine možemo reći da je prošlo kroz samo jezero, malo je duže sezona trajala, preko 22.000 turista, da u udarnim danima, nedeljima, vikendima zna biti preko 10-11.000 ljudi na toj maloj površini. To izgleda ovako veliko kad dođete, iako je prazno, iako niste došli u sezoni, sad kad ju posjetite, sad to izgleda ogromno, međutim u ljetnom razdoblju je to stalno napućeno, jer evo, vrlo možemo često reći da je to oko 720 metara obale, pa da probate staviti 10-11.000 ljudi, to na obali se ne može postići količina ljudi na takvom jednom dijelu obale, ali oni svi nisu uz obale, jer ono što je ljepota ovoga jezera, što na 30 metara imate razliku temperature skoro 10-12 stupnjeva, znači odete prema jezeru, prema sredini jezera, odete onaj šumski dio, to je strahovita velika razlika, jer samo jezero je umjetno, međutim on je u prirodnoj jednoj uvali gdje je bio potok i u podnožju je same Ružice, što se ovdje ne može se vidjeti. Imamo i tu fotografiju. Mislim da imamo, nije to velika visinska je razlika, ali nije udaljena zračna linija, je malo teže doći, ali cijelo, znači od same Ružice grada do samog jezera na svojih 20 metara je najstara šuma, gdje je izvor te hladovine i praktično u njoj rijetko da se temperatura penje iznad 25 stupnjeva. Evo upravo sad vidimo Ružicu grad. Da. Sad ću evo zamoliti i Kristinu iz turističke zajednice grada Orahovice da nam kaže u principu je li teško pored svih ovih ljepota raditi u turističkoj zajednici. Pretpostavljam da se ideje i programi sami po sebi nameću. Hvala na pitanju. Ovako, kao prvo, rekla bi, uopće nije teško raditi, to jest čast mi je što radim i veseli me to što radim, jer stvarno Orahovica kao grad ima stvarno puno mogućnosti, znači... Ali puno je i sadržaja koje idu na ruku, u principu, upravo toj turističkoj ponudi. Tako je, turističkoj ponudi, da. Mm-hmm. A mogu reći da... kako bi vam dočarala? Orahovica ima strahovito veliki potencijal. Mm-hmm. Teško je se dovoljno nabrojiti, ona je previše kratko u turizmu, odnosno radi za turističku zajednicu. Mm-hmm. Pa možda ne zna šta smije reći, šta ne smije na neki način. Pa, znam ste vi tu. Hoćete pomoći. Kad smo već kod toga, evo i naša televizija će pokazati fotografiju Orahovačkog proljeća. Pa možda rečenica dvije, evo, to je iza nas, ali onda osim toga ćemo naravno najaviti i neka od događanja koja su tek pred nama. Može Kristina? Može. Evo ovako, Orahovačko, to jest proljeće, možemo reći, to jest je najveća i najpoznatija manifestacija u Virovitičko-podravskoj županiji. Počinje početkom lipnja, znači prvi tjedan u lipnju svake godine. Održava se tjedan dana. Znači tu su uključena športska natjecanja, imamo raznih izložbi, onda naše udruge su uključene u to. Znači, cijela manifestacija završava sa cvjetnom povorkom. U cvjetnoj povorci su... Evo, upravo to sad vidimo. Evo vidimo, tako je, cvjetna povorka. Znači, u cvjetnoj povorci su uključena... Djeca? Tako je, ne samo djeca. Nego i odrasli. Tako je. Znači, kulturna umjetnička društva, 15 njih, s tim da su... možemo reći dva kulturna umjetnička društva iz inozemstva. Mm-hmm. Evo, kao što vidite na slici... puno štandova. Tako je, i štandovi, ali htjela bi natuknuti da vidite tu malu dječicu iz vrtića. Znači, sudjeluju vrtićanci, osnovna škola. Znači, ne samo i osnovna škola iz Orahovice, već i iz drugih općina. Mm-hmm. Znači, i u stvari dolaze pokazati ono što su napravili. Vidim da su se, možemo reći, obukli. Obukli, to sam htjela reći, da, znači, cvjetna povorka, znači možete vidjeti jagodice, znači cvjetove, cvjetovi, pa da. Onda, znači, nakon povorke se kreće u gradski park, tamo kudovi imaju, znači, svoje plesove, ali htjela bi još i nataknuti da, znači, u tih tjedan dana su i razna
Športska natjecanja? Da, i športska, ali i glazbena. A. Znači, dolaze sa estrade poznati ljudi. I znači koncert, jel? Odlično. Evo, pri samom smo kraju razgovora o turističkoj ponudi, naravno i o gradu Orahovici. Pa možda, gradonačelniče, evo nekoliko rečenica o onom što nas možda očekuje, pa bi Brođani mogli posjetiti ovaj vrlo zanimljivi pitom kraj. Znate, ono što je možda bi bilo važno reći, mi smo upravo se orijentirali na turizam, mada to možda i jesam tamo na neki način najavljio. Mi predviđamo u ovom dijelu, upravo gdje je jezero, površina 63 hektar namijenjena baš za turizam. U ovom trenutku je izrada detaljnog plana koji mislim da će biti prihvaćen nove godine, ta će se otvoriti nove mogućnosti, tako da će na tome, na toj površini. Ali ljudi hotela dobro prihvaćaju upravo tu ideju. Pa gledajte, upravo je to pokazatelj jedan da su pogodili pravu stvar, možda malo u krivo vrijeme i kriza, međutim to stvarno se nije osjetilo prema broju posjetitelja. Moram reći da je Brođana iznenadilo me, posebno Brođane se iznenadili, mi možemo reći, čak ne znam da li ima više požeški ili brodske registracije, to ćemo još morati analizirati. Doduše, Osjećani su najveći posjetitelji, mm-hmm, su broj jedan. Požega, pogovorimo o registracijom, da li je Požega ili Brod ovog trenutka, ne bi mogao tvrditi, ali još samo prije godinu dana, da ne kažem da je uopće nije bilo moguće da budu, mi očekivali kraj Velike, kraj vašeg jezera ovdje, na primjer, u Slavonskom Brodu, nismo očekivali goste baš previše, mogućnost da će uopće doći Požežani i Brođani. Tako je dobro, onda naravno da moramo doći. Naravno, i ono što je najvažnije, mi nikad nismo pravili nekakvu posebnu reklamu, mi imamo najjaču reklamu, imamo kvalitetu koju nudimo i ta reklama ide od čovjeka do čovjeka, tako da svake godine mogu komotno reći, možda nećete mi to smatrati tako, ali ja mislim da je za Brođane mnoge bila hidden destinacija upravo Orahovica, jer svaki tjedan u tjedan dolazilo je sve više Brođana i manje više stalno sam na tom jezeru kad je se sa ona kontroliram, gledam, interesiram, jer to je jedan projekt koji sigurno će saživiti i budućnost jedna u, rekao sam, iz kojih potencijala, jer samo mjesto kao grad je prekrasno, a ovo jezero i sami ste se uvjerili, naravno da fali ponuda još ugostiteljska, ne možemo vršiti gradnju, također što sam rekao, jer mora je proći detaljni plan uređenja, pa onda građevinske dozvole i sve ostale, tako za jedno 3 do 4 godine to će biti jedan sasvim drugi neprepoznatljivi objekt i vjerojatno će biti i sjedište i središte turizma, ne samo u našoj županiji, već sada je perjanica, kako i sam župan kaže, Orahovica perjanica turizma, grad Orahovica, već sada preko oko 50% samo noćenja ostvaruje se u gradu Orahovici na osnovu cijele županije i vidi se da smo mi na jednom pravome putu i Orahovica što se tiče turizma još će se o njoj čuti, a i sigurno i vidjeti. Gospodine Nemec, evo na kraju smo razgovora. Ja vam zahvaljujem što ste došli do našeg studija, do Slavonskog Broda. Želim vam puno uspjeha, naravno, u radu turističke zajednice. Posjetit ćemo se, evo i ove slike su, vjerujem, dovoljan mamac za Brođane da posjete Orahovicu i provjere sve ovo što ste rekli. Da. Pa gledajte, u principu, evo samo možda evo da mi dozvolite nekoliko riječi, u principu turizam vodi povjerenstvo za manifestacije, u praksi to je jedan veliki broj uključeni Orahovčana, tako da to nije palo nikako na teret grada, odnosno i turističke zajednice. I to stvarno ljudi rade dragovoljno i od srca i sa ljubavlju, upravo zato i u tome svemu uspijamo. Veliki broj je uključen u razvoj samog turizma i udruge i pojedinci, upravo zato i jesmo tako uspješni. Na tome vam čestitam i naravno pozivamo Brođane da sve ovo što ste kazali da provjere. Hvala puno. Hvala vama na pozivu.